Prema matičnim knjigama župe Svetoga Marka, u Zagrebu je 5. studenoga 1876. umro Miroslav Singer, prvi zagrebački učitelj tjelovježbe i mačevanja. Njegov grob i danas stoji na 7. polju 2. razreda, lijevo od ulaza u Mirogojsko groblje. I prije i poslije Singera umirali su mnogi Zagrepčani. No Singer je prvi pokojnik koji je našao vječno počivalište na Mirogoju, groblju otvorenom na blagdan svih svetih, nekoliko dana prije njegove smrti. Nekada je Mirogoj bio brežuljak, obrastao šumama i vinogradima, omeđen bistrim potocima. Kupio ga je vođa hrvatskog narodnog preporoda Ljudevit Gaj i na njemu izgradio jednokatni ljetnikovac, uredio lijep engleski vrt i 3 ribnjaka. Budući da je Gaj financijski propao, uzaostalo i zbog uređenja Mirogoja, grad je 1873. na javnoj dražbi kupio njegovo imanje. Ubrzo su gradski oci odlučili da na tom mjestu izgrade središnje zagrebačko groblje. Tu su ideju u tadašnjim Narodnim novinama nazvali posve nesretnom, najprije zato što je Mirogoj jedan od najdivnijih uresa zagrebačke okolice, a zatim i zbog toga što je preveć udaljen od grada. No tijekom vremena Mirogoj je postao najvećim i jednim od najljepših groblja u Hrvatskoj, zamijenivši mnoga mala gradska groblja koja su smetala razvoju Zagreba. Posebnu mu vrijednost daju velebne arkade, rad arhitekta Hermana Bolea i preljepi umjetnički spomenici pod kojima počivaju naraštaji građana i mnogi znameniti Hrvati. Do naših dana na Mirogoju je vječan mir našlo 320.000 pokojnika. Prvi među njima, Miroslav Singer, i danas zbunjuje datumom svoje smrti. U matičnim je knjigama zabilježeno da je umro 5. studenoga, drugi tvrde 4., a na spomeniku mu je, omaškom ili ne, uklesan datum 1. studenoga 1876.